Povećati plaće u Hrvatskoj trebala bi biti zadaća svakoga političara kad se ujutro probudi. To je najvažniji posao svih nas koji se bavimo ovim poslom. Kako osmisliti, kreirati politike da hrvatskom narodu bude bolje. Hrvatskom narodu može biti bolje ako će se ugodnije osjećati u svojoj državi, ako će znati da je siguran, da ima kvalitetnu vojsku, da ima lijepu obalu, da ima dobre zakone, ali jedan od najvećih načina da se ljudi osjećaju bolje je kratko i jednostavno da imaju više novaca u džepu. Odluka o povećanju koeficijenata je naravno zakašnjela, ona se mogla donijeti i ranije. Andreju Plenkoviću su uspješne turističke sezone, naravno, i inflacija napunile kasu, novaca ima, džepovi su puni novaca i ovo što je dao, A, dao je premalo, i B, ponovno podsjećam sve građane ove države, sve vas koji svakoga dana uplaćujete u državni proračun, dao vam je, odnosno vratio vam je samo mali dio vašeg novca. Taj novac pripada vama.